Da. <laughs> pa, poslije utakmice ovaj, bila su još tu emocije i ovaj, nisam znala točno šta se e, događa, ali ovaj, bila sam svjesna da imamo jedan bod na našoj strani i da je to sasvim dovoljno za prolaz u sljedeću ovaj, fazu ili grupu. Ostvarili smo taj glavni cilj, to je bio da e, prenesemo dva boda u e, drugi krug i to smo uspjele. Pobjedili smo mađarice što nam je bila jako važna utakmica jučer neriješena sa švicarskom ali dva boda su tu i to je stvarno najbitnije iako smo imali nesreću s e, ozlijeđenim igračicama nismo u punom sastavu ali sva cura koja je tu bori se i daje maksimalno od sebe to je pitanje koje će u tom, u tom trenutku, sutra u Šeska počne utamica, biti dijeli sekunde brži i u razmišljanju i u kretanju, dijeli sekunde odlučni, dijeli sekunde tvrsti, precizniji. Jednostavno, to je stvar inspiracije. Mi se znamo u detalje poznajemo se nekih velikih taktičkih izneđenja. Ne može, ne može biti ni s jedne ni s druge strane, jednostavno treba ostaviti srce na parketu, treba dati sve od sebe i nadati se da je to dovoljno za jedan dobar rezultat.